Польске, а она каже, ми наставим спорт, он има... Ne, to je... И знала все Međugorje. Ona je u svakom trenutku, u svakom momentu bio toliko željan Međugorja i htio doći tu i samo ispovijedati. Nije slučajno da je Međugorje doživilo to od prvog dana, znači da bude ispovjedničko mjesto, a pogotovo kad pričaš sa djecom i kad djeca kažu kad je mogućstva Gospoda je divno. I kad počela djeca plaka, kad su vidjeli kako se isprlja haljina. Šta treba u crkvu svi ispovijedi. Svi mi koji mislimo da smo dobri. Može biti 100 puta bolji. I svaki put kad misliš da si ponizan, normalna ureda, možeš biti još ponizniji, uredniji, normalniji, da ne pričaš. Ali to je... Ko je taj biskup? Daj mi je reći. Znaš taj biskup zove? Simone, Giusto.